Nakon što su posjetitelje Carpe Diem Beacha dočekala zapečaćena vrata i u vodičkoj se hacijendi umjesto glazbe čuju samo cvrčci. No ministar financija je ustrajan. Onaj ko vara proračun mora znati da vara građane Hrvatske i da milosti prema njima neće biti. Prema tome bit će zatvoreni. A priča o tome da se šteti turizmu, da, to se slažem. Sramota su za hrvatski turizam. To su ljudi koji kradu, uzimaju, pune svoje džepove, ali ja njim poručujem, osim što su sramota hrvatskog turizma, budite uvjereni da ću vam pregledati imovinu. I doći mi do vaših novaca, praštanja nema. A što ih prije očistimo, to ću imati ugledniji turizam bez ovakvih neodgovornih ljudi. Koristi od fiskalizacije, kaže ministar, su više struke. Čistimo sa tržišta jer još će trebati drugo vremena. Sve one koji su bili nemoralni, nisu plaćali poreze, a svi oni koji su bili ozbiljni, plaćali, sada imaju više posla, rade kvalitetnije, zapošljavaju više ljudi. A baš zbog stroge provedbe fiskalizacije, rezultati se vide i u osobnoj potrošnji. Nakon što je u prva 4 mjeseca ona bila negativna, posljednja 2 ušla je u zeleno, pa se u lipnju ove godine u odnosu na lipanj prošle trošilo 2,7% više. Građani ocjenjuju da se vrijeme polako mijenja, da se stabiliziraju i jednostavno nešto više mogu trošiti i to je razlog da trgovina raste. U Hrvatskoj raste potrošnja, a u eurozoni BDP. Hrvatski je BDP u prvom tromjesečju pao za 1,5%. Kada je zadnji puta rastao, rastao je za 0,2% i bilo je to za mandata prošle vlade. Kako će se kraj recesije u eurozoni odraziti na domaće gospodarstvo, ministar kaže, nezahvalno je prognozirati. Najbolje je ne prognozirati, nego pokušati pokrenuti investicije, jednostavno aktivno raditi, tražiti disciplinu i tog trenutka moguće je da bude na nuli. Investicije bi pokrenuli i posrnulu građevinu koja je u svibnju pala za čak 8,6% u odnosu na svibanj prošle godine.